si nešto stavio na zid. Jebe ga, hodaš. Dobro, pa Gmail se znaš dobiti. Da. Možeš ti, ako napišeš neki tekst, možemo mi to poslati u mediju. No svašta se. Čovjek sa 270 kaznenih prijava. Evo da. Hoćete nam kartu uručiti, izvolite kartu. Jednosmjerna za Gornje Mamiće. 270 kaznenih prijava, gospodin. A čovjeka boli noga, pa ne možete ga kurati. Boli noga, boli Maksimiraj i trga. Evo nas opet. Sjećate se. Sjećate se. Pa dajte besplatnu ono, šatićama ako treba. Samo da nas iskoristite kartu. Gledajte, ruke na cipelama možete nositi sa sobom, to ste i donijeli. Dobro. Jel vam sviđa, jel se dopada? Super. Jer se doma vlačimo u dupe. Da. Zadnji put ste na trgu to obećali i šta sada? Evo, došli smo se prijaviti i sad nam izvolite točno reći koji je postupak, kad ćete se naguziti da se možemo početi uvlačiti, da demonstriramo svoje vještine. Ovo je gospodin sa 270 kaznenih prijava. Ovo je gospodin koji od Zagreba radi šujicu. Ovo je gospodin koji seoski mentalitet uvodi u grad Zagreb. Nije mu Zagreb Prčija. Ovo je gospodin koji od Trga Bana Jelačića radi Šatorgrad. Nije mu To je to gospodin Milan Prčija. Bandić. Čovjek sa 270 kaznenih prijava. Zagreb nije vaša Prčija. Zagreb je velegrad, Bandiću. Zagreb nije selo. Čovjek sa 270 kaznenih prijava. Jesi čujete šta sa Jozom Čurićem? Čujete šta sa Jozom Čurkovićem? Dajte mi recite, kako ne? Dajte nam malo se recite kako je to da gospodin Davor Havranek hodao sa koferima novaca i molio ljude da uplate na svoje ime vašu donaciju za, kako se zove, za vašu kampanju. To su nam iz USKOK-a. Kako komentirate to što je gospodin Havranek na ispitivanju u USKOK-u? Imate kakav komentar na to? Ovo je gospodin sa 270 kaznenih prijava. Gospodin Milan Bandić, čovjek koji od Zagreba radi šujicu. I svoju privatnu Prčiju. To je gospodin koji bi trebao raditi fontane u svome selu, a ne u centru grada Zagreba. Zagreb bi trebao imati zelene površine. Vi znate zašto je gospodin Holjevac ostavio zelene površine u gradu Zagrebu? Nemate pojma. Ovo je gospodin sa 270 kaznenih prijava, Milan Bandić. Gospodin sa 270 kaznenih prijava, gospodin Milan Bandić. Kako ćete riješiti taj problem sa tim kaznenim prijavama kad izletite sa gradonačelničkog mjesta? Jel šalje gospodin Jozo Čurković razglednice? Gospodin Milan Bandić, čovjek sa 270 kaznenih prijava. Zagreb nije njegova privatna Prčija. Čovjek koji zapošljava svoje rođake, na primjer Ranko Bandić, njegov rođak je direktor tržnica. Čovjek koji ne zna reći dobar dan. Gospodin Bandić iz Zagreba može ponijeti samo rupe na cipelama jer je to jedino i donio u grad Zagreb. Hoćemo na kavu? Dođe Bandić. Kava sa šlagom za nas. Mogu ja sjeti ovaj. Što ćemo sa tim glupim fontanama? Još uvijek mislite da je to u redu? Koliko je penama isplatio Šticuga do sada?
Šta vam je značila ona izjava dolje u ovom, kako se zove, u klubu Imoćana da je najgore imati, a ne smijeti pokazati? A što ćemo s onim zaposlenjem ono, što ste nam obećali? Ko je sad glavni graditelj kad je Jozo u Bosni? Šalje Jozo Ćurković razglednice i to? Ili ništa? A to što Havran ne htjeva dolje u ovome uskoku? Samo obično. Je došao za ovo uvlačenje u guzicu kad ste mu obećali posao. Javno ste mu obećali da ćete mu dati posao jer se dobro uvlači u dupe i sad ništa. Super se ločimo. Je se dobro uvlači? Koliko je veliki, još se dobro uvlači. Neće mi ništa. Jedno ako će nam gradonačelnik platiti. Ali onda će nas korumpirati sa kavom. O pa da, nema on iz čega. Da mu još i pomažemo. U lokalu se ne smije snimati. Hoćete vi, kako ćete vi, recite? Dajte meni 20 minera. Ali snimamo lokal, samo Bandić. Znam, ali snimate lokal se ne smije snimati. A kaj ćemo ga onda čekati?